Evo gdje ja šetam. Evo. Evo ga. Izašli smo na neko brdo. Pogledajte kako je tu lijepo. Snijeg je prekrio ovo. Prelijepa. Brda. Prelijepo. Popili smo sad neki vrh. Dole ima 2-3 km dozdu. Pa ićemo, vidimo gdje ćemo doći. Ljudi malo zaokret drva spremili. Evo nas u nekom mjestu. Vivod. Evo vidite, za zimnicu. Idemo lagano ogoj. Snijeg je lijepo prekrio. Tamo se može skijati. Viš kako ona strmina ima lijepa. Ovdje što više idemo, sve veći snijeg. Ovdje je sve četinarsko drvo. Primijetili se to nema listopadnog, bukve, hrasta, sve je bor. Prelijepo je, stvarno prelijepo. Opet drva, to je neki tanjer. Nema krize, gledaj drva. Nema krize za drva. Ne znam da li oni smiju. Jedino šumari ne daju. Nema bor. Može samo rast, ne smiješ ga dirati. Da vidimo, ovo nije bor. Ovo je neko drugo drvo. Dobro su posuli cestu. Dobro, vali malo slabije. Ali održavaju dobro. Nema šta. Ovo je već 5-6 km dozdu. Idemo i dalje, Igore. Evo i drugi vrsta drveća. Evo jedno oboreno. Nismo mi, ne skidajte se. Ovo je ovako staji drvo. Ovo je zbog puta smeta. Ovaj se prizor mora zabilješiti. Pogledajte. Ja. Evo malo žuborije. Otočić. Dole ne vidi se snijeg, napadao, vidite puno. Tako, eto. Što je lijepo. Evo vidi nam auto. Auto ima, ćemo se malo skloniti. Piši, bežu, ići. Te kako se ovaj bot savio. Koliko je napadalo na njega. Kada ovo spadne dole. Ovo nije bor. Vidi se da je neko starije drvo. Ali je napadao. Nema. Viš ti tu. Možeš mi zatrpali potok. Ali potok opet ne čuje se. Ja imam osjećaj što više se penje, sve više i više. Još više se ide. Ali snijeg je još veći. Malo, ne primijeti sam to na kameri, ali malo ko pada, puše, kad će malo oštrije zrak na visini. Evo vidite gdje smo, Igor. Pogledajte, to je sve bor. Evo sad ću malo približiti. Sve je bor. To je zanimljivo. Ma kakve Sjedinjene Američke Države, gledaj evo.
Gledaj evo koliko je. Stati. Ulazimo u neko selo. Gledaj ledenice. Ajde to. Evo nas u još veće brdo. Evo vidite, tu je taj vrh, ima gore još, ćemo mi, malo će djeca veseli, sankaju zimskim čarima. To je to za ovaj video.